Dakle, prošli tjedan kada smo najavljivali ovu sjednicu odbora, jasno sam rekla da ako HDZ ne dozvoli niti raspravu o zahtjevima opozicije i prijedlozima na koji način bi se trebao urediti proces donošenja novog zakona o izbornim jedinicama, da će to značiti da HDZ krade i izbore. I evo danas je HDZ pokazao da zaista krade i izbore. I da su se odlučili na Šeks wrestling metodu krojenja izbornih jedinica u maloj kuhnjici Andreja Plenkovića, gdje četvero ljudi od njega izabranih kroji izborne jedinice po kojima će građani ići na izbore. Ovime je HDZ danas jasno pokazao da niti ne želi poštovati odluku Ustavnog suda, koja je jasno rekla koja su dva kriterija za ujednačavanje prava glasa u svim izbornim jedinicama diljem Hrvatske i pravilo izborne kartografije, zemljopisne kartografije, da se prate kod delimitacije izbornih jedinica, da se prate zemljopisne i administrativne cjeline. Dakle, danas je HDZ, i bez srama ću to reći, pokazao srednji prst Ustavnom sudu, pokazao je srednji prst građanima Republike Hrvatske, na kraju naravno i nama, ali eto, mi smo navikli. Sada sljedeći potez više nije u parlamentu, sada će se to rješavati tamo gdje su oni pokazali srednji prst najvećem broju ljudi. Pa ako su htjeli da pitanje izbornih jedinica rješavamo s građanima na cesti, ok, onda ćemo ih rješavati tako. Ako su tražili da mi kao opozicija, umjesto da parlamentarno rješavamo pitanje dogovora, političkog dogovora oko načina donošenja zakona, prebacujemo na Ustavni sud i rušimo im zakon na Ustavnom sudu ili im rušimo izbore na Ustavnom sudu, ok, to je njihov izbor. To je njihov izbor. Oni su sada otvorili to polje borbe. Oni su odbacili parlament kao mjesto političkog dijaloga i dogovora, pa onda mi kao opozicija i nemamo drugo nego u savezu sa građanima ne dozvoliti još jedan Šeks wrestling, još jedno krojenje izbornih jedinica koje će biti takvo da igramo svi na istom igralištu, samo je naš gol 3 metra širi, a suci su HDZ-ovi. E, neće ovaj puta biti tako.